Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Nastavljamo sa našom knjigom Sociopati susjedstva, znači dr. Martha Stout, Sociopati susjedstva, poglavlje 4, najmilija osoba na svijetu. U bircu sam vidio vukodlaka kako pije pinja koladu, frizura mu je bila sjajna. Warren Zevon. Doreen pogleda u retrovizor i po milijunti put poželi biti lijepa. Život bi bio toliko lakši. Jutros u retrovizoru izgleda ljepuškasto, odmorena i sva našminkana, ali zna da kada ne bi bila toliko vješta s kozmetikom ili kad bi bila umorna, izgledala bi sasvim obično. Izgledala bi obično kako i priliči neuglađenoj curi sa sela, kao da joj više priliči da muze kramu nego da sjedi za vozačevim sjedalom tog crnog BMW-a. Samo su joj 34 godine i koža joj još uvijek izgleda dobro, još nema bora, možda je samo malo bljedunjava. Ali nosio je pomalo šiljas, dovoljno da se primijeti, a kosa boje slame, njena najproblematičnija odluka. Odlika uvijek je suha i kovrčava bez obzira što s njom radi. Na sreću, tijelo joj je izvrsno. Skida pogled s retrovizora i spušta ga na svjetlo sivo, svileno odijelo, konzervativno ali pripijeno. Dorinino je tijelo dobro i još bolje, zna točno kako se treba kretati. Za ženu s običnim licem nevjerojatno je zavodljiva. Kada hoda kroz prostoriju, svi muškarci u sobi gledaju. Kada se toga sjeti, osmijehne se i upali auto. Par kilometara od stana shvati da je zaboravila nahraniti prokletog maltezera. No, dobro. Glupi ukrasni pas nekako će preživjeti dok se večeras ne vrati s posla. Sada, mjesec dana nakon impulzivne kupnje, ne može vjerovati da ga je uopće kupila. Mislila je da će izgledati elegantno dok ga bude šetala, ali ispostavilo se da je šetnja naporna i dosadna. Kada nađe malo vremena, morat će ga dati uspavati ili ga možda može nekome prodati. Ipak je bio skup. Na svojem dijelu parkirališta u širokom kompleksu psihijatrijske bolnice pazi da parkira auto pored ženinog ruzinavog eskorta kao zgodna vizualna usporedba koja će podsjetiti ženu na njihova relativna mjesta u svijetu. Još jedan pogled u retrovizor i zatim Doreen uzima aktovku natrpanu da puca po šavovima kako bi bilo jasno koliko marljivo radi i kreće u stepenice do niza ordinacija iznad odjela. Dok prolazi kroz čekaonicu, staromodnoj tajnici recepcionerki odjela, Ivy dobaci osmijeh koji govori dobre smo prijateljice i Ivy se odmah razvedri. Dobro jutro, doktorice Littlefield. Ajme, meni divno mi je vaše odijelo. Baš je prekrasno. O, hvala, Ivy. Na tebe uvijek mogu računati da me oraspoložiš. Odvrati Doreen sa još jednim širokim osmijehom. Zvrci me kad mi dođe pacijent, može? Doreen nestane u ordinaciji, a Ivy odmahne glavom i naglas kaže praznoj čekaonici. To mora da je najmilija osoba na svijetu. Rano je, ne još 8 sati, i Doreen u svojoj ordinaciji pođe do prozora da gleda kako stižu kolege. Vidi Jackie Rubinstein kako hoda prema zgradi s dugim nogama i neusiljenim držanjem. Jackie je iz Los Angelesa, duhovita i blage naravi, a zbog svoje divne tamne puti uvijek izgleda kao da se upravo vratila s prekrasnog putovanja. Također je i genijalna, daleko pametnija od Doreen, a zbog tog razloga još više od ostalih Doreen je potajno prezire. Mrzi je zapravo, toliko da bi je ubila kad bi to mogla izvesti bez posljedica, ali zna da bi je prije ili kasnije ulovili. Doreen i Jackie zajedno su pred 8 godina bile u bolnici na postdoktorskom, postale su prijateljice, barem u Jackinim očima, a Doreen sada čuje glasine da bi Jackie mogla dobiti nagradu za mentora godine. Jednako su stare. Kako za Boga Jackie može
dobiti nagradu za mentora sa 34 godine. Na travnjaku Jackie Rubinstein podigne pogled i ugleda Doreen na prozoru ordinacije. Mahne. Doreen se nasmiješi kao djevojčica i također mahne. U tom trenutku Ivy nazove Doreen i najavi prvog pacijenta tog dana, nevjerojatno naočitog mladića širokih ramena, ali vrlo plaha pogleda, kojemu je ime Dennis. U bolničkom žargonu Dennis je VIP, vrlo važan pacijent, jer je nečak slavnog državnog političara. U toj velikoj sveučilišnoj bolnici dosta je takvih VIP-ova, slavnih, bogatih članova obitelji, ljudi čija imena svi znaju. Dennis nije jedan od Doreeninih pacijenata na psihoterapiji. Doreen je zapravo njegova administratorica, što znači da se nalazi s njime dva put jedno da pita kako napreduje njegovo liječenje, da pazi da se riješi sva papirologija i da mu dozvoli otpust iz bolnice kada za to dođe vrijeme. Doreen je od osoblja već čula da će Dennis danas htjeti pričati o svom otpustu. On misli da mu je dovoljno dobro da ide kući. Bolnička je politika da se administrativne poslove odvoji od psihoterapeutskih. Svaki pacijent ima i administratora i terapeuta. Denisova terapeutkinja, koju obožava, talentirana je doktorica Jackie Rubinstein. Jučer je Jackie rekla Doreen da je njen pacijent Dennis doživio golemo poboljšanje i da ima namjeru uzeti ga kao vanjskog pacijenta nakon što napusti bolnicu. Sada Dennis sjedi u jednoj od niskih fotelja u ordinaciji Doreen Littlefield i pokušava uspostaviti kontakt očima, kao što zna da bi trebao, ako želi izgledati dovoljno dobro, da ide kući iz bolnice. Ali teško mu i stalno skreće pogled. Plaši ga nešto u njenom sivom odijelu i nešto u njenim očima. Ipak, misli da mu je draga. Uvijek je prema njemu bila izuzetno mila, a drugi su mu ljudi rekli da se od svih doktora dr. Littlefield najviše zanima za pacijente. U svakom slučaju, ona je ovdje stručnjakinja. Doreen sjedi za radnim stolom, gleda Denisa i ponovno se divi savršenim crtama njegova lica i njegovom mišićavom 26-godišnjem tijelu. Pita se koliko će novca naslijediti. No, tada se sjeti svoje misije i pokuša njegov nervozni pogled privući majčinskim osmijehom. Denise, čujem da se ovaj tjedan osjećaš puno bolje. Tako je, doktorice Littlefield. Ovaj tjedan se osjećam puno bolje, stvarno, baš puno bolje. Misli su mi puno bolje. Ne muče me stalno kao što je bilo kad sam došao. Zašto misliš, Denise, da je to tako? Zašto misliš da te više ne muče? Pa stvarno sam puno radio s tehnikama kognitivne terapije koje me je naučila doktorica Rubinstein. Znate, okej su, mislim, pomažu. No, stvar je u tome da mislim da sam sad spreman da idem doma. Ili možda uskoro. Doktorica Rubinstein je rekla da me može i dalje primati kao vanjskog pacijenta. Denisove misli, one koje ga trenutno više toliko ne muče, paranoidne su deluzije koje mu s vremena na vrijeme potpuno obuzimaju život. Nekoć živahni tinejdžer koji je imao odlične ocjene i bio prvak svog srednjoškolskog lacrosse tima, Dennis je za prve godine na fakultetu pretrpio psihički slom i završio u bolnici. U narednih 7 godina dolazio i odlazio iz psihijatrijskih ustanova kako su mu deluzije jačale i jenjavale, ali nikada ga zapravo nisu napustile. Kada ga čvrsto uhvate te strašne misli, vjeruje da ga ljudi pokušavaju ubiti i lažu o svojim namjerama, da mu ulične svjetiljke nadziru misli i javljaju CIA, da u svakom autu na cesti sjedi agent kojeg su poslali da ga otmu i ispituju o zločinima kojih se ne sjeća. Njegov osjećaj stvarnosti krajnje je krhak, a zbog muke svoje sumnjičavosti koja je prisutna čak i kada su konkretne deluzije u remisiji, sve mu je teže biti među drugim ljudima, čak i terapeutima.
Jackie Rubinstein uradila je gotovo čudotvoran posao kada je stvorila terapeutsku vezu s tim usamljenim mladićem koji nikome ne vjeruje. Kažeš da je doktorica Rubinstein rekla da te možemo otpustiti i da će te primati kao vanjskog pacijenta? Da, da, tako je predložila. Mislim, složila se da sam skoro spreman da idem doma. Stvarno? Doreen pogleda Denisa sa zbunjenim izrazom lica, kao da očekuje kakvo pojašnjenje. To nije ono što je meni rekla. Nastupi duga tišina tijekom koje Denis vidno zadrhti. Naposljetku upita: kako to mislite? Doreen ispusti teatralan uzdah pun suosjećanja i ustane se od stola da sjedne u fotelju pored Denisove. Pokuša mu staviti ruku na rame, no on se odmakne od nje kao da ga namjerava udariti. Gleda kroz prozor koliko god daleko može i ponovi pitanje: kako to mislite, to nije ono što je vama rekla? Doreen dovoljno razumije o paranoidnoj schizofreniji da zna da Denis već sumnja da će ovo biti vijest o izdaji doktorice Rubinstein, osobe za koju je mislio da mu je jedina prijateljica na svijetu. Ono što je meni rekla doktorica Rubinstein jest da je uvjerena da si sada puno bolesniji nego kad si došao. A što se tiče van bolničke terapije, vrlo je jasno rekla da te nikad ne bi primila izvan bolnice. Rekla je da si previše opasan. Čak i Doreen jasno vidi da nešto iz Denisova srca izliječe kroz prozor i nestaje i neće mu se tako skoro vratiti. Kaže: Denise, Denise, jesi dobro? Denis se ne miče i ne govori. Pokušava ponovno: toliko mi je žao da sam ti ja ovo morala reći. Denise, sigurna sam da je to samo nesporazum. Znaš da ti doktorica Rubinstein nikad ne bi lagala. No, Denis šuti. Svake minute svog života mora se nositi sa strahom od izdaje, ali ovaj golemi val koji stiže do njegove prekrasne doktorice, koji stiže od njegove prekrasne doktorice Rubinstein, uhvatio ga je na prepad i paralizirao kao da je kip od kamena. Kada Doreen shvati da zaista neće uopće reagirati, pođe do telefona i zatraži pomoć. U trenu oka dva kršna radnika s odjela za mentalno zdravlje pojavaju se na vratima ordinacije. Krupni su, ali ona je autoritet i slušat će njene naredbe bez pogovora. Pomisao na to izazove joj trepta i zadovoljstvo, no s najozbiljnijim izrazom lica potpisuje nalog da se Denisa udomi. Udomljavanje, eufemizam kao zvuči kao da bolnica nekog prima na konak, znači da se pacijenta seli iz nezaključanog dijela, poput onoga u kojem je bio Denis, u zaključanu jedinicu s jačom sigurnosti. Pacijente se udomljava ako postanu nasilni ili kada, poput Denisa, dožive ozbiljan kolaps. Ako je potrebno, veže ih se i vraća na lijekove. Doreen je poprilično sigurna da Denis neće nikome govoriti o onom što mu je upravo rekla. Denis ne odaje svoje tajne. Previše je paranoičan. No, čak i da nekome kaže, neće mu vjerovati. Nitko nikada ne vjeruje pacijentima prije nego doktorima. A iz onog što je upravo vidjela, dosta će dugo biti van sebe i neće ni o čemu naročitom govoriti. S naletom zadovoljstva shvati da je Jackie Rubinstein upravo izgubila jednog zaista slasnog VIP pacijenta. Biće sad ludo paranoičan po pitanju Jackie, a najbolje od svega je što će Jackie kriviti samu sebe, misliti da joj je na terapiji s njim promaklo nešto važno ili da je rekla nešto pogrešno. Jackie je takva gubitnica kad su takve stvari u pitanju. Zaista će prihvatiti krivnju, a zatim će pacijenta dati drugom terapeutu. Toliko o bolničkim glasinama da je doktorica Rubinstein čudotvorka. Plavi dim i ogledala.
The Real Little Field je ono što je teoretičar osobnosti Theodore Millon zove pohlepnim psihopatom, gdje se psihopat odnosi na sociopatiju ili izostanak savjesti, a pohlepa ima svoje uobičajeno značenje, neumjerena žudnja za tuđim vlasništvom. Sociopati nemaju uvijek pohlepnu narav, neki imaju znatno drugačiju motivaciju, no kada se nedostatak savjesti i pohlepa pojave zajedno u istom pojedincu, izranja zanimljiva i zastrašujuća slika. Kako jednostavno nije moguće ukrasti i sebi uzeti najvrijednije vlasništvo druge osobe, ljepotu, inteligenciju, uspjeh, snažan karakter, pohlepnom psihopatu dovoljno je i blaćenje ili narušavanje zavidnih vrlina u drugima tako da ih ni oni ne mogu imati. Ili barem ne mogu toliko u njima uživati. Kako kaže Milon, citiram, ovdje zadovoljstvo ne leži u imanju, već u uzimanju. Kraj citata. Pohlepni psihopat misli da ju je život nekako prevario, da joj nije dao ni približno isto bogatstvo kao drugim ljudima, te zbog toga mora izjednačiti egzistencijalno bodovno stanje tako da pljačka ljude, da u tuđim životinama potajno uzrokuje uništenje. Vjeruje da su je ponizili priroda, okolnosti i sudbina, a da je umanjivanje drugih ljudi njen jedini iskaz moći. Odmazda, uglavnom protiv ljudi koji ni ne pomišljaju da su mete, najvažnija aktivnost u životu pohlepnog sociopata, njen najveći prioritet. Kako je ta tajna igra moći prioritet broj 1, njoj su posvećene sva varljivost i tolerancija za rizik pohlepnog sociopata. Za potrebe igre može razviti spletke i činiti djela koja bi većina nas smatrala nečuvenima i potencijalno samodestruktivnim uz to što su okrutna. A ipak, kada nam je u životu takva osoba u blizini, čak i na dnevnoj bazi, često smo slijepi na njene aktivnosti. Ne očekujemo da će netko usmjeriti opasnu, opaku odmazdu protiv netkoga ko mu u većini slučajeva nije učinio ništa nažao niti ga uvrijedio. Ne očekujemo to, stoga to ni ne vidimo, čak ni kada se dogodi nekome koga znamo ili nama osobno. Radnje koje poduzima pohlepni sociopat često su toliko neobične i toliko neumjereno zle da odbijamo povjerovati da su učinjene namjerno ili da su se uopće i dogodile. Na taj način njena je stvarna priroda skupini obično nevidljiva. Lako se može skrivati na otvorenom kao što je to gotovo desetljeće činila Doreen u bolnici među istinski inteligentnim stručnim ljudima. Pohlepni sociopat najgori je primjer vuka u janjačoj koži, a u Dorininom slučaju krinka je posebno pažljivo razrađena. Doreen je psiholog ili barem svi u bolnici vjeruju da je psiholog, što je za potrebe Doreen Littlefield otprilike ista stvar. Istina je, ako bi itko to ikada otkrio, da nema dozvolu za rad kao psiholog, niti ima doktorsku diplomu. Kada je imala 22 godine, primila je zapravo prvostupničku diplomu iz psihologije na državnom sveučilištu u rodnom gradu, no ništa više. Sve ostalo je raskošna varka. Kada su je u bolnici primili na postdoktorski, provjerili su je preporuke, no obje su došle od veoma istaknutih ljudi koji su podlegli određenim sramotnim odnosima s njom, iako su trebali biti pametniji. Odbor za zapošljavanje nije provjerio priložene svjedodžbe. S obzirom na to da je došla s tako prestižnim preporukama, jednostavno su pretpostavili da ima doktorat. Uistinu, tko bi za Boga lagao o nečemu takvom? Kad je u pitanju njena sposobnost da se ponaša kao psiholog dovoljno vješto da zavara stručnjake i pacijente, Doreen je uvijek smatrala, a čini se da je po tom pitanju u pravu, da čovjek iz knjiga može puno naučiti. Doreen je u terminu u 8 ujutru upravo vidjela svog pacijenta na oporavku, grubo ga gurnula u akutno paranoično stanje u ime odmazde protiv nevine kolegice, te ga poslala na terapiju lijekovima i osudila na zaključanu jedinicu.
Što radi ostatak dana? Kada bismo joj se ponovno pridružili u ordinaciji, otkrili bismo da se mirno nalazi s ostatkom pacijenata koja ima za taj dan zakazane, obavlja telefonske razgovore, ispunjava papirologiju i odlazi na sastanak osoblja. Vjerojatno ne bismo vidjeli ništa neuobičajeno. Njeno ponašanje većinom bi nam izgledalo normalno ili dovoljno blizu da može proći. Možda ne čini previše dobra svojim pacijentima, ali ne čini im ni očite štete, osim u onim slučajevima kao jutros, kada će manipulacija pacijenta naštetiti kolegi kojega ima na nišanu. Zašto bi usmjeravala svoje vještine protiv pacijenata na psihijatrijskom liječenju? Nemaju ništa što bi ona htjela. Svijet ih se odrekao i dovoljno je samo biti s njima u istoj prostoriji da bi se osjećala moćnom. Iznimka bi mogla biti poneka pacijentica koja je malo prezgodna ili još gore, malo prepametna. Tada bi Dorin možda osjetila potrebu da je spusti za koju razinu, da malo poradi na mržnji prema samom sebi koja je obično u tim pacijentima već prisutna. U svojoj ulozi psihoterapeuta smiješno joj je lako to izvesti. Sastanak je uvijek jedan na jedan, a pacijentica nikada ne shvati dovoljno dobro što ju je zateklo da bi se požalila nekome izvan terapeutske sobe. No, kada ljudi u Dorini ne izazovu žudnju za nečime što imaju ili za nečime što jesu, tada ih ne nišani. Naprotiv, zna biti posebno šarmantna i uljudna kada vjeruje da su pojedini podređeni ljudi kako o njima misli, korisni pri održavanju svoje janjeće krinke, krinke koja uključuje prikaz same sebe kao izuzetno mile, brižne, odgovorne osobe, prezaposlene i vrijedne sažaljenja. Primjerice, dok se Doreen sprema otići s posla tog dana kada je potajno sabotirala Jackie Rubinstein i Denisa, obavezno stane pored Ivinog stola na dražestan razgovorčić. Trudi se to činiti svake večeri. Ivy je tajnica recepcionerka za stručnjake s odjela i nikad se ne zna kada bi bilo zgodno imati pri ruci tako strateški pozicioniranu osobu. Dorin izađe iz ordinacije, baci se u jednu od stolica u čekaonici i kaže: "Jao, Ivy, tako mi je drago da je ovaj dan gotov." Ivy je 20 godina starija od Dorin. Pretila je i nosi velike plastične naušnice. Doreen misli da je bijedna. Ivy joj toplo odgovori: "Zna, siroto stvorenje. I taj siroti Denis, nisam doktor, ali viđam uokolo pacijente, znate, i nekako sam se nadala. Izgleda da sam bila u krivu." "Ne, ne, jako dobro uočavaš. Neko vrijeme je izgledao bolje. Ovaj ti posao ponekad slama srce." Naravno, toga jutra dva stroga pratioca koji su iznosili Denisa s odjela prošli su ravno pored Ivy koja je stajala s razrogačenim očima. Sada zabrinuto gleda Doreen. "Znate, doktorice Littlefield, brinem se za vas." Dok Ivy izriče to priznanje, primjećuje da se Dorinine oči pune suzama i nastavlja mekšim glasom: "Jao meni, vama je danas bilo užasno, dušo, zar ne? Nadam se da nećete misliti da govorim preblisko, ali previše ste osjetljivi da biste radili ovakav posao." "Ne, ne, Ivy. Samo sam umorna i naravno da sam tužna zbog Denisa. Nemojte nikome reći, ne bih smjela imati miljenike, ali on mi je poseban, znate. Voljela bih samo otići doma i dobro se naspavati." "No, upravo biste to trebali napraviti, dušo." "Rado bih, ali s tim hitnoćama i svime nisam stigla dovršiti papirologiju i čini mi se da ću s time pola noći ostati budna." Ivy kratko pogleda Dorininu aktovku koja je puca po šavovima i kaže: "Siroto stvorenje, ajmo malo misliti na nešto lijepo da smetnete s uma. No, to što se danas desilo, kako je onaj vaš novi Maltezer?"
Dorino briše oči nadlanicom i nasmiješi se. Jao, divan je Ajvi. Ponekad je zapravo toliko sladak da bi ga mogla cijelog pojesti. Ajvi se nasmije. Pa, no, kladim se da vas čeka. Pođite sada doma i lijepo ga čvrsto zagrlite. Bolje ne prečvrsto, zgnječit ću ga, sićušan je. Dvije se žene zajedno tomu nasmiju, a zatim Durin kaže, Ajvi, Ajvi. Znaš, mislim da si ti ta koja bi trebala biti psiholog. Uvijek znaš kako da mi popraviš raspoloženje. Vidimo se sutra zorom rano, može. Idemo valjda dalje. Biću tu, potvrdi Ajvi. Vedro se smiješi dok Dorin podiže aktovku i odlazi, lagano nakrivljena na stranu ruke u kojoj drži aktovku. Dorin se vrati do parkirališta gdje je ostavila auto i tamo sretne Jenu, vlasnicu oronuloga eskorta pored kojeg je jutro sparkirala. Jena je nova stažistica u bolnici i za razliku od recepcionerke Ivy, mlada je, bistra i zgodna. Ima dugu, divnu, sasvim ravnu kestenjastu kosu. I Dorin je ima na nišanu. Pozdrav, žena, ideš doma? Žena trepne na oči to pitanje za koje misli da je vjerojatno kritika budući da se od stažista očekuje da rade bez prestanka, no brzo se pribere. Aha, da, idem doma, vi isto. Dorin izgleda zabrinuto. A što je s onim hitnim sastankom u Četvinovoj zgradi? U Četvinovoj zgradi nalazi se odjel koji vodi strogi i strašni doktor Thomas Larson, za kojeg Dorin zna da je Jenin glavni nadzornik. Tamo, naravno, trenutno nema nikakvog sastanka i Dorin je to izmislila na licu mjesta. Žena odmah probljedi. Hitni sastanak? Nitko mi nije rekao. Kada? Zašto? Znate li? Dorin, sada s nastupom stroge učiteljice, pogleda na sat i kaže, čini mi se pred jedno 10 minuta, nisi poslušala poruke na telefonu? Jesam, naravno, ali stvarno nije bilo ničeg o sastanku. Ured doktora Larsona? Valjda. O ne, Bože, moram, trebala bih, no, morat ću valjda stići prije, što prije mogu. Dobra ideja. Žena je previše u panici da bi se zapitala zašto doktorica Littlefield zna za iznenadni sastanak koji se nje čak niti ne tiče. Mlada stažistica odjuri s parkirališta i u kožnim cipelama počne trčati preko 200-tinjak metara bolničkog travnjaka natopljenog kišom. Dorin stoji na parkiralištu i gledaju kako juri dok u sprintu ne zađe za ugao zgrade i nestane iz vida. Dok zadovoljno razmišlja kako se Četvinova zgrada nalazi na sasvim suprotnom kraju kompleksa, Dorin uđe u BMW, provjeri šminku u retrovizoru i krene kući. Sutra ili preksutra ponovno će naići na Jenu i Jena će je pitati za sastanak koji nije postojao. Dorin će samo slegnuti ramenima i hladno će pogledati u Jenine nježne oči i Jena će se povući. Sociopatija i kriminalitet. Dorin Littlefield nikada neće biti progonjena za svoja nedjela, uključujući i vođenje psihološke prakse bez dozvole. Denisov utjecajni ujak nikada neće otkriti tko je ona, kao ni većina ostalih njenih pacijenata i njihovih obitelji. Stručnjaci iz bolnice nikada je neće pravno goniti zbog njenog zločina obmane. Nikada neće biti kažnjena ni približno u skladu s nebrojenim psihološkim napadima koje je počinila. Na kraju krajeva, dobar je primjer razlike između sociopata i kriminalca, što je začudo ista stvar koja razlikuje zločestu trogodišnjakinju koju smatraju dobro odgojenom i onu koju izgrde jer je uzimala bombone iz mamine torbe. Razlika je sasvim jednostavno jesu li je ulovili ili ne. A odrasli ljudi koje ulove kako čine nesavjesna djela više su iznimka nego pravilo. Budući da 4% čitavog stanovništva sačinjavaju sociopati, čovjek bi razumno mogao pomisliti da nam je zatvorski sustav do vrha ispunjen sociopatima, tako da nema mjesta za druge vrste ljudi. No, to nije slučaj. Prema Robertu Hareu i drugim istraživačima koji ispituju okrivljenike,
Sociopati čine u prosjeku samo oko 20% zatvorenika u Sjedinjenim državama. Hare i ostali naglašavaju da je tih 20% zatvorske populacije odgovorno za više od 50% najtežih zločina, znači ucjene, oružane pljačke, otmice, ubojstva, i zločina protiv države, izdaja, špijuniranje, terorizam. No, stvaran broj sociopata u zatvorima i za muškarce i za žene iznosi samo otprilike 2 od 10 ljudi. Drugačije rečeno, većina identificiranih zločinaca nisu sociopati. Umjesto toga, ljudi su to s normalnim osnovnim ličnostima, čije je ponašanje rezultat negativnih društvenih sila poput kulture droge, zlostavljanja djece, nasilja u obitelji i siromaštva koje se proteže kroz nekoliko generacija. Ta statistika također znači da se vrlo malen broj sociopatskih zločina uopće dovodi pred naše pravosuđe, da je vrlo malo sociopata kriminalaca u formalnom smislu riječi. Najčešći sociopatski profil, poput Dorininog, podrazumijeva kontinuiranu obmanu i mimikriju, a razumno inteligentnom sociopatu samo su najperfidniji zločini, otmice, ubojstva itd. težak izazov kada ih treba sakriti. Neke se, nipošto sve, oružane pljačkaše i otimače sociopate ulovi. Doreen Littlefield i njoj slične rijetko ulove, a čak i kada uspiju u smislu razotkrivanja, rijetko ih se pravno goni. Kao rezultat toga, većina sociopata nisu iza rešetaka. Na slobodi su, među nama. U sljedećem poglavlju razmotrit ćemo brojne razloge zašto je savjesnim ljudima toliko teško vidjeti i učinkovito se nositi s ljudima koji nemaju savjesti. Ti se razlozi protežu od taktika straha koje koriste sociopati do našeg vlastito krivo usmjerenog osjećaja krivnje. No prvo, vratimo se još jednom u bolnicu, ovaj puta da vidimo čudo doktora Jackie Rubenstein, točnije dva čuda. Prošla su 4 dana od kako su Denisa udomili u zaključanoj jedinici, nedjelja je, a bolnički kompleks prazan je, osim malenog automobila koji putuje uskom cestom do Denisove zgrade i staje pored ulaznih vrata. Izlazi doktorica Rubenstein i u džepu kaputa traži ogromni, gotovo srednjovjekovni glavni ključ koji će je pustiti unutra i van iz kamene trokatnice. Čak i sada, nakon 8 godina rada u bolnici, u ruci čvrsto drži teški ključ, umjesto da ga vrati u džep, kada uđe u jedinicu poput ove i za sobom čuje kako se vrata zaključavaju. Došla je da još jednom pokuša izvući koju riječ iz svog užasnutog pacijenta Denisa. Kada uđe na sam odjel i još se jedna vrata za njom zatvore i zaključaju, vidi Denisa kako sjedi na zelenom kauču od umjetne kože i zuri u televizor koji nije upaljen. On podigne pogled, oči im se na trenutak sretnu i, na njeno iznenađenje i olakšanje, mahne joj da dođe sjesti. Tada se dogodi prvo čudo. Denis progovori. Govori i govori i kaže Jackie Rubenstein sve što mu je rekla Doreen Littlefield. A drugo je čudo da mu Jackie povjeruje. Te večeri od kuće nazove Doreen i suoči se s njom. Doreen sve porekne i s prezirom je optuži da ju je pacijent uvukao u vlastitu paranoju. Kada se Jackie ne povuče, Doreen je upozori da će naštetiti vlastitoj karijeri ako ikome u bolnici dođe s tom suludom pričom. Kada poklopi nakon razgovora s Doreen, Jackie nazove bliskog prijatelja iz Los Angelesa da joj pruži podršku. Kaže mu, samo dijelom u šali, kako misli da možda gubi razum. Jackie ne zna da je Doreen prevarantica i stoga su u bolnici iz Jackine perspektive ona i Doreen istog ranga. Jackie shvati da će joj zbog toga biti teško ispričati svoju priču višem osoblju. Pretpostavit će da je to samo nekakva razmirica između nje i Jackie. U najgorem slučaju mogu natuknuti kao Doreen da preuzima probleme svog pacijenta. Uprkos tom,
Idućeg jutra uđe u ured voditelja svog odjela i kaže mu što se zbilo. Sivobrado mu se lice zacrveni, što Jackie smatra čudnim, jer se ne čini da je ljut ni na nju, ni na Doreen. Zapita se, kao što se ranije znao usputno pitati, jesu li on i Doreen potajno imali odnos. Nakon što se sluša Jackie, voditelj ne zauzme sasvim prezirni pristup kakav je Doreen imala preko telefona, ali ipak s poštovanjem podsjeti Jackie koliko je lako vidjeti elemente istine u deluzijama inteligentnih paranojika. Kaže da duboko sumnja da se bilo što od onoga što je Dennis ispričao zaista dogodilo, te izrazi nadu da ona i Doreen neće beskrajno razvlačiti tu svoju nesuglasicu. Takav bi raskol bio loš za odjel. I tako, po svim bitnim točkama, Doreen sa svojim nedjelima, kao i obično, prođe bez kazne. Sretnije su vijesti da Denisova terapija s Jackie nije trajno poremećena i uskoro dobije otpust iz bolnice. Na posljedku predstavi Doreen Littlefield dođe kraj, kako je to često slučaj s pohlepnim psihopatima, ne s praskom, nego s otužnim fijukom, a potakne ga netko van sustava. U Dorininu slučaju uspješni je zviždač, odvjetnik za pravo potrošača, koji se 2 puta mjesečno pojavljuje na lokalnoj televiziji i emisiji imena Oprez kupci. 6 godina nakon Dorininog psihološkog napada na Denisa, žena te lokalne slavne ličnosti hospitalizirana je zbog depresije i sasvim slučajno Dorin joj je dodijeljena kao terapeut. Ojađen, jer vjeruje da mu ženina terapija nekako kvari brak, koristi svoje stručno znanje da istraži doktoricu Littlefield i spremno otkrije što ona jest, ili točnije što nije. Odmah pođe poslovnom upravitelju bolnice i objasni da, ako bolnica istog trenutka izbaci Doreen, njegovoj ženi pronađe novog terapeuta i oprosti čitav račun za ženino bolničko liječenje, neće na televiziji razotkriti Doreen i bolnicu. Sasvim razumno istakne da je opraštanje jednog računa puno jeftinije od povrata stotina ili više računa koji će se vratiti bolnici ako se razglase Dorinine kvalifikacije ili nedostatak istih. Dok čita karton pred sobom, poslovnom upravitelju odmah je jasno o čemu je riječ, te Dorine na svoj 40. rođendan, dok jede tortu usred male uredske zabave koju je organizirala Ivy, iznenada primi poziv u administrativnu zgradu. U uredu poslovnog upravitelja, poslovni upravitelj, medicinski upravitelj i upraviteljica medicinskih tehničara, koja želi biti prisutna samo zato jer toliko mrzi Dorin, obavijeste Doreen da će je zaštitari otpratiti do auta i zatim nadzirati da budu sigurni da je napustila bolnički kompleks. Doreen trima upraviteljima kaže da grdno griješe, da odvjetnik za potrošače laže jer je ne voli i da će ih tužiti. Odveze se autom i iako je tamo provelo 14 godina, nitko iz bolnice više nikada ne čuje glasa od nje. Bolnička administracija ne nastavlja goniti taj slučaj iz očitih razloga javne sramote i medicinske odgovornosti i čuje se skupni uzdah olakšanja kada Doreen jednostavno nestane. U svojim privatnim razgovorima o njoj, upraviteljica medicinskih tehničara i Jackie Rubinstein nagađaju da je negdje drugdje u nekoj drugoj državi i još uvijek se bavi psihologijom. Većina ljudi u bolnici ima bogate zalihe savjesti i zašto je onda, kada konačno saznaju za Doreen, puštaju da ode bez borbe, da bi najvjerojatnije ponovno negdje napala? I zašto ju je u psihijatrijskoj bolnici bilo uopće toliko teško prepoznati? Općenito, kako itko od nas može živjeti kao što svi živimo, među popriličnim redovima destruktivnih lažljivaca i prevaranata i nikada se s njima ne sukobiti, niti ih uopće primijetiti.
Kao što ćemo uskoro vidjeti, postoje odgovori na ta ključna pitanja, a također i načini na koje možemo početi mijenjati naš odgovor na neuhvatljivi fenomen sociopatije.